U pravu ste, ono što nas je iznenadilo zapravo s kojom lakoćom Frane Barbarić troši zapravo novac naših građana, odnosno građana Republike Hrvatske, čemu se zapravo protivi i sam premijer Plenković koji je rekao da se snažno protivi da se novcima javnih poduzeća tuže zastupnici u Hrvatskom saboru. Mene je tužio HEP zbog toga što sam u nekoliko navrata dakle, ukazivao zapravo da se nalaze u teškoj financijskoj situaciji, što zapravo tehnički i jest bankrot, jer da vlada nije reagirala i da nije dakle, dokapitalizirala poduzeće, što je isto sada još uvijek predmet spora, HEP bi doslovno išao u tehnički bankrot iz razloga što postoje ogromni dugovi, nemaju svojih postrojenja, uvozi se energetika, uvozi se električna energija, uvozi se plin, nemamo svojih postrojenja, stručnjaci napuštaju Hrvatsku elektroprivredu, što je zapravo jedan od najvećih pokazatelja zapravo da je Frane Barbarić uništio Hrvatsku elektroprivredu i da je najveće zlo za Hrvatsku elektroprivredu kada se pogledaju svi čelnici koji nisu bili bajni u Hrvatskoj elektroprivredi od početka Hrvatske do danas. Smatramo da je to, da je to stvarno trošenje, uzaludno trošenje novaca, jer iako pokušavaju ušutkati istinu, dakle iako pokušavaju na sve moguće načine ušutkati zastupnike koji će govoriti sa činjenicama, u tome neće uspjeti. A prema tome HEP je angažirao odvjetnika koji je tužio mene kao zastupnika, koji sam u nekoliko navrata na temelju podataka, na temelju financijskih izvještaja pokazivao u kojoj se situaciji HEP nalazi. I ukoliko Europska komisija ne prizna državnu potporu HEP-u kao takvom, HEP se nalazi pred ozbiljnim rizikom privatizacije, na što smo mi i ukazivali i pokazivali zapravo u kojem to smjeru ide. Prema tome, da, neće nas ušutkat, to je još jedna od, možemo slobodno reći, svinjarija od Frane Barbarića i pokazatelj na koji se način troši novac građana. Ko što se potrošio na njegovu vilu na Hvaru, koja još uvijek tamo zjapi, jer nema nikakvih rješenja, tako se novci troše na ovakve uzaludne optužbe i angažiranje dakle, odvjetnika da se progone zastupnici koji se usude govoriti istinu. Prema tome, da, utuženi jesmo, međutim, mi ćemo to pokazati da je to apsurd, ali prije svega hrvatskim građanima na šta se troši zapravo stvarno njihov novac. I moram reći da je ovo sramota, da takva osoba ne samo da nije smijenjena, nego da nisu određeni kazneni postupci podignuti protiv osobe koja je ilegalno sagradila vilu i koja je vila prema svim pokazateljima izgrađena sa našim novcima. Prema tome, kako se grade sa našim novcima vile na Hvaru, što je pokazano preko Metkiora Ćurina i ostalih igrača i kooperanata na Hvaru, tako se sa novcima građana, dakle, dižu tužbe protiv zastupnika. Na tome, sam Plenković je rekao u slučaju Hrvatske lutrije da se sa takvim stvarima ne slaže. Vidjet ćemo sad da li će ići zaštititi svog sinovca Barbarića i ukinuti ovakve gluposti i da se konačno okrenemo ka stvarnim rješenjima za Hrvatsku elektroprivredu i za građane, jer građane na kraju dana samo interesiraju niski troškovi, dostupnost energije i sigurnost energetskog sustava, a ne da se novac troši na ovakve gluposti. Možete li samo pojasniti tu tužbu koju ste dobili? Vi kao zastupnik imate imunitet, ne? Imamo imunitet, međutim svejedno mi bismo htjeli pokazati dakle, apsurdnost te tužbe na 6000 eura na situaciju da smo ukazivali na tehnički bankrot same Hrvatske elektroprivrede. Na tome, vjerojatno su to oni išli na razinu klevete ili tako nešto, međutim, ovo je apsurd da se sa novcima hrvatskih građana uopće ide u smjeru tuženja javnih zastupnika u Hrvatskom saboru koji ukazuju na anomalije poslovanja Hrvatske elektroprivrede, posebno kada je na čelu sam Frane Barbarić. Šambić, čelnik uprave koji kupuje stanove od plinskih tajkuna i vrlo vjerojatno za to pogoduje. Sprčić koji je kum od Ćorića, koji sudjeluje na tradingu električne energije i na temelju toga onda vrlo vjerojatno dakle, si kupuje svoje nekretnine, a da ne govorimo o direktorima Žigiću, da ne govorimo o direktoru Glujiću i ostalima koji se po svemu sudeći ponašaju kao i sam Frane Barbarić, gdje se apanaže na energetici onda ulažu u nekretnine. Ja
6.000 eura je tužba. I sad zamislite, dakle, na ovakve troškove kada se Hrvatska elektroprivreda troši novce građana, a ne troši se na prave stvari, a to je recimo izgradnja postrojenja, gdje bismo mi trebali izgraditi dakle, strateška postrojenja koja bi omogućila opskrbu električne energije. Posebno, jer evo, malo ljudi zna da je nuklearna elektrana u Krškom, da je u kvaru. Posebno iz činjenice što je recimo Slovenija sada upalila termoelektranu na ugljen u Šoštanju, gdje se zagađuje okoliš i tako dalje. Dakle, mi smo u ozbiljnom problemu energetskom, nemamo postrojenja i novac se troši na ovakve gluposti. A kada je stigla? Prošli tjedan.